Dan pobjede nad fašizmom je idealna prilika da se građani prisjete svih onih koji su dali živote u borbi protiv fašizma, ali i da se prisjete dana kada se u našoj zemlji bolje, ljepše i rasterećenije živjelo. Mi se danas, pogotovo evo, moje generacije, pa i mlađi će prisjetiti tih vremena kada se živjelo ipak na jedan sasvim drugačiji način. Danas smo ostali i bez fabrika, radnih mjesta, danas su kapitalisti opljačkali sve moguće što se je moglo opljačkati. Bosna i Hercegovina preživjela je dva fašizma. Ona je u periodu od 1941. godine do 1945. i ona je od 1992. do 1995. Zbog toga i Sabnora ističu da je veoma bitno pokazati mladima vrijednost antifašističke borbe, jer bez antifašista i druga Tita Bosne i Hercegovine u ovom obliku ne bi ni bilo. U Kraljevini Jugoslaviji Bosna i Hercegovina nije postojala. Ona je bila podijeljena na banovine između Hrvatske i Srbije. Odlukama u Mrkonjić gradu na prvom zasjedanju Zavnobiha ponovo je vraćena državnost Bosne i Hercegovine. Ponovo je trebala da se izgubi u odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92. i 95. I ono što mi želimo danas, želimo da svim mladim ljudima predoćimo koje su vrijednosti te borbe i na koji način možemo graditi budućnost u Bosni i Hercegovini. Iako se država već dva puta izborila sa fašizmom, on danas uzima maha ne samo u Bosni i Hercegovini, već u regionu i cijelom svijetu. Danas imamo zemlju iz koje odlaze mladi, obrazovani ljudi, a dolaze nam oni koji nam uvoze ideju kako ne možemo živjeti ovdje zajedno, kako bi samo sa domaćim izdajnicima opljačkali sve ono što su građani Bosne i Hercegovine proteklim decenijama stvarali. Danas imamo na sceni političke partije kojima su draže neke druge zemlje nego domaće zemlje u kojima su vlasti, dakle i SDA i HDZ i SNSD. Na dan pobjede nad fašizmom odata je i počast ubijenoj djeci Sarajeva, a polaganju cvijeća na spomen obilježje prisustvovali su brojne delegacije. Ovo trebamo obilježavati da se ne zaboravi. Drago mi je da svake godine kad obilježavamo ovaj dan je sve veći broj ljudi se okupi. Dakle, da mlade generacije znaju šta se dogodilo. Teško mi je govoriti o činjenici da tolike godine nakon rata mi još uvijek nemamo pravdu za ove roditelje, za ove žrtve. Tako da, evo, dok sam živ, borit ću se za tu pravdu, borit ću se da svi oni koji su nanijeli štetu bilo kom stanovniku ove naše napačene zemlje odgovaraju za tu štetu. Da se ovakva i slična nedjela više nikada ne bi ponovila, potrebno je stalno boriti se protiv fašizma i u toj borbi ustrajavati, poručeno je sa obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom u Sarajevu.